Dobar večer, poštovani gledatelji. Gledate Radosnu vijest. U prigodi 25 godina katoličkog vjeronauka u školi, Katehetski ured po prvi put je priredio božićno primanje i čestitanje za ravnateljice i ravnatelje osnovnih i srednjih škola kod nadbiskupa monsinjora Marina Barišića. Božićnom susretu nazočilo je oko 100 ravnatelja, nadbiskupijski vikari, predstavnici županije i Agencije za odgoj i obrazovanje. Na području Splitsko-makarske nadbiskupije ima 84 osnovne i 44 srednje škole u kojima je zaposleno više od 300 vjeroučitelja. Od toga je oko 230 vjeroučitelja laika, 30 redovnica i 63 svećenika. Postotak učenika koji pohađaju nastavu vjeronauka u osnovnoj i srednjoj školi konstantno je iznad 95%, kazao je predstojnik Katehetskog ureda Splitsko-makarske nadbiskupije magistar Josip Periš, obrativši se nazočnima u ime organizatora. Poštujući pravo učenika i njihovih roditelja na izbor nastave vjeronauka, siguran sam da tom visokom postotku doprinosi kvaliteta vjeronaučnih programa, kvaliteta izvođenja vjeronaučne nastave, otvorenost vjeronauka svim područjima ljudskog znanja i života, te osobito posvećenost i zalaganje naših vjeroučitelja svom pozivu. Zahvaljujući dakle nastojanju svih nas, vjeronauke u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji vrlo dobro organizacijski i sadržajno integriranu školu, dio je uglavnom i većinom redovne satnice, a vjeroučitelji su uvaženi članovi učiteljskih i nastavničkih vijeća, prepoznatljivi po svom angažmanu u različitim školskim i izvanškolskim projektima. Da vjeronauki i vjeroučitelji imaju važnu odgojno-obrazovnu ulogu u školama, posvjedočila je ravnateljica 5. gimnazije Vladimir Nazor u Splitu, profesorica Ankica Kovač. Govoreći iz perspektive svoje škole, nadajući se da dijelimo slična iskustva, kroz nastavu vjeronauka djecu se upućuje na kritičko razmišljanje, na toleranciju, na rast, u konačnici na dobro. Neki će reći da živimo u vremenu kada je teže nego nekad biti odgajatelj i učitelj. Teško jest ako ćemo djecu limitirati samo na ono što i kako smo mi naučili i znamo, ne poštujući vrijeme, novo njihovo vrijeme. I baš zato,
i mi moramo biti spremni na učenje. Obrativši se nazočnima u ime Splitsko-dalmatinske županije, profesor Tomislav Đonlić je naglasio da su škole temeljne državne ustanove jer odgajaju i obrazuju našu djecu, te da je stoga središnje pitanje kakvu školu želimo. Ako želimo školu koja ispunjava sve temeljne funkcije i zadovoljava sve one potrebe ljudske osobe, a to su i potrebe i za duhovnim rastom, i za rastom, cjelovitim rastom osobnosti i ličnosti, e onda u takvim školama itekako svoje mjesto ima i zaslužuje da ga ima vjeronauk, koji je svih ovih 25 godina bio vrlo često jako osporavan. Zaželjevši dobrodošlicu nazočnima u prigodi 25. obljetnice ponovnog uvođenja vjeronauka u hrvatske škole, nadbiskup monsignor Marin Barišić je naglasio da kroz katolički školski vjeronauk učenici imaju priliku upoznati ne samo kulturnu i povijesnu vrijednost kršćanske vjere, koja je obilježila sve segmente ljudskoga života i stvaralaštva, već i vrlo važnu ulogu vjere u životu svakoga pojedinca i društva u cjelini. Radosni smo što je zajednički napor crkve i države pridonio vjeronaukom u školi izgradnji novoga čovjeka i novoga društva u Republici Hrvatskoj. U tom smislu s ponosom mogu posvjedočiti da je vjeronauk u školi najsustavnija i najorganiziranija prisutnost crkve u suvremenom hrvatskom društvu. Možda je upravo zato još uvijek nekima trun u oku. U svakom slučaju, ovo je veliki civilizacijski doseg u odnosu na ona vremena kada je tajno ispisana proskribirjena riječ na razrednoj ploči. Sretan Božić značila uzbunu i ratno stanje, jer neprijatelj ne spava. Dakako, ovom dobro ustrojenom vjeronauku u hrvatskim školama i vi ste, poštovane ravnateljice i ravnatelji, dali značajan i nenadomjestiv doprinos. Ravnatelj Splitske srednje škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju, gospodin Ivan Kovačević, uručio je nadbiskupu u ime ravnatelja prigodni dar, božićne jaslice, koje su napravile vrijedne učeničke ruke. Pravi božićni ugođaj priredila je svojim pjevanjem dječja klapa Bepo i zbor osnovne škole Josip Upačić iz Omiša pod vodstvom profesorice Marije Didović, a mladi umjetnik Jerko Didović izveo glazbenu točku na violini. Nadbiskup je svim ravnateljicama i ravnateljima darovao po primjerak zbornika dječjih radova Djeca oca milosrđa, a svakom djetetu podijelio je po krunicu. Izrazio je nadu da će ovaj predbožićni susret postati tradicionalan. Naši misionari i misionarke u zemljama trećega svijeta izloženi su svakodnevnoj životnoj opasnosti. Tako je svoj životni hod nasilno smrću završila sestra Klara Agano Kahambu, Franjevka hrvatske provincije Presvetoga srca Isusova. Oui, je disais que les sœurs sont importantes pour cette école parce que depuis sa création dans les origines même de l'école, elles étaient déjà là. Elles ont participé à la construction, la première pierre même de l'école. Elles se sont entraînées avec les gens qui étaient ici et avec les missionnaires franciscains aussi à la construction de l'école. Sestra Klara Agano Kahambu rođena je 3. srpnja 1976. godine u Župi Luofo, biskupiji Butembo Beni u Kongu, kao peto u obitelji s desetero djece. U Družbu školskih sestara Franjevki Krista Kralja provincije Presvetog srca Isusova sa sjedištem u Splitu primljena je u misiju Kongo u Bukavu, a doživotne zavjete je položila 2010. godine. Prije ulaska u samostan završila je srednju školu, smjer matematika i fizika. Kao redovnica završila je pastoral obitelji u Bukavu.
U srednjoj školi predavala je psihologiju, pedagogiju i vjeronauk, a sve do nasilne smrti bila je ravnateljica domaćinske škole u Bukavu. Vjerojatno nikad ni ona ni mi nećemo saznati zašto je ubijena. I sigurni smo da je to samo ubojstvo iz mržnje, ubojstvo zato što je pomagala onima koji su bili potrebni. A takvi su danas nepotrebni, u njenom narodu pogotovo, jer su oni samo, oni su samo broj, oni su ti koji su njima radna snaga, koji društvo jednostavno zapostavilo. A naše sestre od 1974. godine brinu baš o takvima. Koliko je naših sestara dolje i s čime se kršćani uopće sve suočavaju tamo? Naših sestara je sedam sestara Hrvatica je već od 1974. One su dolazile postepeno, neke su kraće, neke duže. U svakom slučaju tri sestre su prve otišle 1974. godine. Kršćani se dolje susreću sa puno nedaća. Prvo, glad. Nemaju što jesti. Dolje dijete ne može jesti svaki dan. Imamo puno izgladnjelih, puno bolnica za djecu koja umiru od gladi. Suočavaju se sa nemoralom, sa prostitucijom, sa obeščašćenjem, pogotovo žena. Žena je dolje, ne bi se usudila reći grubu riječ, predmet. Žena je njima radna snaga i pogotovo takva populacija nije poželjna da se školuje. I u biti što je problem sada? Misionari nisu bili toliko ugroženi dok su hranili Afriku, ali misionari sada obrazuju Afriku, a obrazovan čovjek svakome smeta. Misa zadušnica za sestru Klaru slavljena je u Bukavu gdje je i pokopana, ali i u samostanu školskih sestara Franjevki u Splitu, a predvodio je hvarsko-bračko-viški biskup Slobodan Štambuk, predsjednik Vijeća Hrvatske biskupske konferencije za misije u koncelebraciji sa splitsko-makarskim nadbiskupom monsignorom Marinom Barišićem, provincijalom Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja Frajoškom Kođomanom i nacionalnim ravnateljem papijskih misijskih dijela Republike Hrvatske veličasnim Antunom Štefanom. I došli smo reći Bogu hvala za jedan prekrasan život jedne svete žene koja je posvetila svoj život za dobro svojega naroda. Ali u isto vrijeme zahvaliti našim sestrama i našim misionarkama koje su uložile puno truda, puno žara, puno žrtvi života da bi ta sveta žena koja je danas mučenica mogla stasati i postati redovnica. Naši misionari, misionarke diljem svijeta su ljudi koji su heroji naše vjere, ambasadori Isusove ljubavi. Svudje po svijetu gdje idu, siju dobrotu i radost. Nikad im osmijeh ne silazi s ustiju i puni su velike dobrote u srcu. Ništa im nije teško. To je ono što nas sve mora oduševljavati kad vidiš te svete ljude. Posebno žene, kažem, žene su nešto jedinstveno u ovom svijetu. Moja rođena sestra je isto u misijama, sestra Blaženka Barun. Bila sam, dakle, kako rekao, u Kongu. Kad me upitaju se li misionarka, ja kad nisam, ja sam ljubiteljica misija, misionar. Kad sam čula tu vijest, sam pokušala sestru nazvat, konačno smo sad čule, sam rekla sestra Blaženka. Znakovi datum, dan svi svijeti Franjevaka, znakovito ime Klara, pridružila se svetoj Klari Asiškoj, svetom Frani i sada ta ekipa uz druge drage svece i mučenike zagovarat će iz neba. Ne bojmo se, hrabro, sestra Klara, pokoj ti vječni, hvala ti. I odmah sam i svaki dan to radim i mislim da ću to i nastaviti. Kad se molim za nju i njoj, molim se za obraćenje ubojice i svih onih koji su ga na to natantali. Sestra Klara ostavila iza sebe mnogo otvorenih planova za budućnost, za pružanje pomoći djeci i ženama kroz domaćinsku školu, uvođenje novih sadržaja i predmeta te postizavanje statusa priznatosti na razini države. Nadamo se da oni neće ostati samo na papiru, nego da će svojim zagovorom pratiti i nadahnjivati svoje sestre kako bi nastavile misionarsko veliko djelo ljubavi. Thank you.
Župa Svetoga Marka na Neslanovcu u Splitu bogatija je za novu članicu, malenu Gabrijelu, peto dijete u obitelji Akalović. Krštenje je prvi i temeljni sakramena crkve, vrata u Kristovu zajednicu. Isus je rekao, tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se. Nikodemu je tumačio da se čovjek mora preporoditi, roditi odozgo, po vodi i Duhu Svetomu. Krštenjem se označuje da se nastavljaju spasiteljska Božja djela iz prošlosti. Bog nas izbavlja od svih ropstava i propasti i dariva nam svoj život odozgo, nalik Isusovu životu, kojega je uskrsnuo od mrtvih snagom svoga duha. Zato je krštenje vidljivi znak našega suobličavanja Isusu Kristu. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić, predvodeći misno slavlje u crkvi Svetoga Marka na Neslanovcu u Splitu, po sakramentu krštenja povjeruje mlado biće Božoj ljubavi, te je došao iskazati potporu obitelji s brojnom djecom. Nadbiskup je upozorio kako postoji opasnost da se Hrvatska pretvori u pustinju radi iseljavanja tolikih mladih. Društvo s pravom prigovara kako je u izobrazbu mladih uloženo mnogo novaca. No nije li, upitao je nadbiskup, u njihove živote uloženo još više ljubavi njihovih roditelja, djedova i baka? Kako to izmjeriti? Nije li u našim životima najvažnije upravo ono darovano? Zaručnik, zaručnici, supruga, suprugu, dijete, roditelju, roditelj djeci. Ovo je super, neopisivo. Ovo bi preporučio svakome ko stvarno može da je to. I unatoč, mi smo i postanari, i teško je, i svakako, ali eto, uspijevamo nekako i preživjeti i odgajati tu djecu kako treba i to je to. Eto. Majka, sigurno puno neprospavani noći, kako je biti majka petero djece? A teško je, ali se sjetiš da su tvoji radosti, veselje i onda je prođe, zaboraviš sve što je bilo teško. Kako crpite snagu? Što vam je najvažnije utkati u vašu djecu? A ništa, ujutro kad se probudim, znači moram i stvoriti, moram i dati. To mi je jedina snaga i vjera i Bog. Eto, to je to. Najvažnije je to, vjera i Bog. A ovo drugo, čovjek preživi se sve. Donese se jedna čokoladica, oni će podijelit će svak po kockicu i to je stvarno smišno i lijepo zavidit. Ivo i Kristina Akalović uz dvomjesečnu Gabrijelu imaju još tri sina, Antonija, Marka, Ivana i kćer Jelenu. Roditeljima u odgoju djece nesebično pomažu bake i djedovi. Dobro je biti, a postarali su me, brzo su me postarali, ja još se osjećam mlada, već sam djed sedmi puta . Onda možete puno i dati, mlad djed. Pa da, tako je. I baka isto, evo, je li vam teško? Pa malo je, ali opet me Bog nekako drži i daje mi snagu. I evo sad mi je sin ovaj drugi moj isto blizance dobio i ovdje isto krstio. I stvarno sam ponosna, sam mislim, malo mi dođe ono, kad kaže trudna, ona me poslije digne. Da se ne boje djece, da se ne boje djece, jer Bog će provjeriti sa svakim djetom i tako. Ja sam stvarno vidjela kroz život, mislim, ono, bude teško, čovjek tone i odjedan puta te digne, ono, ja sam isto iz sedmero djece i nas je bilo sedmero, moga oca i materi, njega je u ratu ubilo i ostali smo mi bez njega i eto, ali sad vidim, mislim, najbitnije je roditelji da su dobro i da su svi kako treba, ono, da ide sve svojim putem. Nadbiskup je uz riječi ohrabrenja roditeljima malene Gabrijele darovao prigodni dar. Kumi i rodbini darovao je krunicu. Svoju ulogu u odgoju malene Gabrijele odgovorno shvaća i kuma Nina. Prvog dana kad je otvorila svoje oče, pa do nebitno, dok god ja budem živa, dok ona bude živa i zdrava kao osobu koja treba biti primjer od onih najmanjih stvari pa sve onim većim stvarima. I želim da svojim em djelima, em riječima, da se može ugledati u mene koliko toliko, jer naravno svi griješimo, ali ljudski je griješiti isto kao i praštati i želim da ona s godinama od mene nauči da u životu ima svega, ali da svaki dan, bez obzira koliko pale, moramo se dignuti i krenuti dalje, jer to je život i dobro i loše. I želim da bude jedna sretna osoba, da živi u ljubavi, u sreći, što sam sigurna da hoće, jer njih je puno i puno je tu i obaveza, ali isto tako mnogo više je sreće, zadovoljstva i one najiskrenije dječje radosti kad vidite koliko se on vesele i čokoladice i poljupcu i osmijehu i svim ti nekim malim stvarima, jer od malih stvari sve počinje. Gabrijela, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
Vjerujemo da će malena Gabriela rasti u ljubavi i sigurnosti obiteljskog doma, a da će društvena zajednica više pozornosti posvetiti ovakvim obiteljima s brojnom djecom, kako bi im život u Lijepoj našoj bio lakši i ljepši. Jedan od gradova koji nosi titul najmlađi grad u Hrvatskoj i koji može poslužiti kao primjer skrbi za obitelji s brojnom djecom je grad Solin, koji će biti domaćin 3. nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji 2018. godine. U vidu pripreme za 3. nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji, nadbiskup Marin Barišić primio je u nadbiskupskom ordinarijatu solinskog gradonačelnika Dalibora Ninčevića i župnika Solinske župe Gospe od Otoka Don Ranka Vidovića. Susretu je nazočio i generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Miroslav Vidović. Nadbiskup Barišić izrazio je zadovoljstvo suradnjom grada Solina sa nadbiskupijom, naglasivši da je Solin uvijek imao na čelu razborite ljude koji su znali prepoznati dobro i u njega ulagati. Solin je najmlađi grad u Hrvatskoj, ima oko 25.000 stanovnika, a od toga je 6.500 djece i mladih do 18 godina. U prošloj godini bilo je oko 100 više rođenih nego umrlih. Grad na različite načine ulaže u obitelj i mlade. 2018. bit će u središtu dvaju velikih nacionalnih događaja, posvete Bazilike i 3. nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji. Preporučamo vam dvije knjige. Verbum je objavio knjigu Papa Franje, Samo je u njemu nada. Vodeći se duhovnim vježbama svetoga Ignacija Lojolskoga, knjiga Samo je u njemu nada donosi duhovno iskustvo i pouke pape Franje, tadašnjega kardinala Bergolje, a nastala je tijekom duhovnih vježba koje je održao španjolskim biskupima u Madridu 2006. godine. Nada je u istini, riječi su pape Franje koje odjekuju u ovoj knjizi i koje su poziv svima nama da budemo svjedoci istine. Kršćanska sadašnjost objavila je knjigu Stefana Campanella, Milosrđe u oca Pija. Papa Franjo je u protekloj godini milosrđa utemeljio misionare milosrđa, oko 1000 svećenika i posvećenih osoba kojima je osobno dodijelio poslanje da budu znak majčinske brižnosti crkve prema Božjem narodu. Papa Franjo odredio je da njihovo poslanje bude obilježeno prisutnošću relikvija oca Pija, kao i onih svetoga Leopolda Mandića. Tom gestom papa svima želi pružiti uzor koji valja nasljedovati. Prigodom božićnih i novogodišnjih blagdana bit će upriličeno božićno primanje kod splitsko-makarskoga nadbiskupa monsignora Marina Barišića i uzajamna čestitka svećenika županijskih i gradskih vlasti i predstavnika crkvenih i društvenih ustanova te javnih kulturnih djelatnika u srijedu 21. prosinca u 11 sati u nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu. Ured za pastoral mladih i Udruga Hrvatsko nadzemlje organiziraju susret mladih na temu Zavedi me, razvedi me u srijedu 21. prosinca u 20.30 u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu. Gosti predavači su Don Ranko Vidović i Maja Jakšić. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić predvodit će na Badnjaku ponoć misu ponoćku u Splitskoj prvostolnici Svetoga Dujma. Misi prethodi u 23.30 služba čitanja. Na Božić nadbiskup predvodi svečano euharistijsko slavlje u 11 sati u Splitskoj katedrali. Poštovani gledatelji, od vas se večeras opraštamo božićnom porukom splitsko-makarskog nadbiskupa monsignora Marina Barišića. Želimo vam sretan Božić i blagoslovljenu novu 2017. godinu.